Pozdravljam sve prisutne, veliko mi je zadovoljstvo što počinjemo sa ovim trkačim danom danas koji će se sastojati od 3 utrke. Za one koji ne znaju, ovo je 21. Trail Stakes Republike Hrvatske, jedna lijepa prilika da konji pokažu što znaju, mladi konji koji su tek u prilici da se pokažu na pravoj stazi, koji te grade svoju sportsku karijeru i to je njihova prilika da se pripreme za veće nacionalne i međunarodne utrke. To su perspektivna grla koja su nam uzgojno vrijedna i zbog toga ova utrka ima svoju posebnu čar. Naravno da nam je u svim ovim vremenskim uvjetima koji su malo žešći teško je i njima, ali zato ćemo se potruditi da to sve skupa bude u najboljem mogućem tonu. Ovo je ujedno i prilika da konji pokažu što znaju i da nam svima skupa pruže jedan uzbudljiv i lijep sportski doživljaj. Mislim da je vrijeme da poslušamo himnu Republike Hrvatske. A sada molim sve prisutne da minutom šutnje odamo počast svim poginulim, nestalim i umrlim hrvatskim braniteljima koji su položili svoje živote na oltar domovine. Hvala im za slobodnu i neovisnu Hrvatsku. Sada mi je iskreno zadovoljstvo pozdraviti prisutne goste i uzvanike i zaslanike najviših državnih dužnosnika, pa bi najprije pozdravila gospodina Nidala Korabija, predstavnika Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i ribarstva Republike Hrvatske, voditelja službe za uzgoj kopitara i banku gena domaćih životinja, Uprave za stočarstvo i kvalitetu hrane pri Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i ribarstva. Dobrodošli. Potom bih svakako htjela pozdraviti gospodina Tomislava Pervana, predstavnika Ministarstva unutarnjih poslova Policijske uprave Zagrebačke. Zatim bih htjela svakako pozdraviti gospođu Danicu Vrdalju, tu baš ne vidim, i gospođu našu Marinu Cvitković, predsjednicu Hrvatskog galopskog saveza. Sada bih zamolila naše cijenjene uvažene goste za nekoliko pozdravnih riječi, pa bih najprije dala riječ predsjednici Hrvatskog galopskog saveza, gospođi Marini Cvitković. Poštovani posjetitelji, natjecatelji, uzvanici i prijatelji konjičkog sporta. Iznimno mi je čast i zadovoljstvo u ime Hrvatskog galopskog saveza pozdraviti vas na međunarodnoj galopskoj utrci 21. Trail Stakes koji nas ponovno okuplja na Zagrebačkom hipodromu u slavlju sporta, tradicije i vrhunskog natjecateljskog duha. 21. izdanje ove prestižne utrke potvrđuje njezinu važnost na domaćoj i međunarodnoj galopskoj sceni. Sigurna sam da će današnji program pružiti uzbudljive sportske trenutke, vrhunske nastupe natjecatelja i nezaboravan doživljaj svim ljubiteljima konjičkog sporta. Posebnu zahvalnost uputila ove Vlade Republike Hrvatske, Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i ribarstva, Ministarstvu turizma i sporta te gradu Zagrebu, koji svojim prepoznavanjem važnosti ulaganja u razvoj konjičkog sporta i održavanje galopskih utrka kontinuirano podupiru rad Hrvatskog galopskog saveza. Njihova potpora omogućuje organizaciju međunarodnih utrka na visokoj razini te doprinosi razvoju i promicanju galopskog sporta u Republici Hrvatskoj. Vjerujem da će ovogodišnji Trail Stakes potvrditi ugled hrvatskog sporta galopskog te dodatno osnažiti njegovu prepoznatljivost u međunarodnom okruženju.
Svi sudionicima želim mnogo uspjeha, a posjetiteljima ugodan boravak na hipodromu i uživanje u vrhunskom sportskom događaju. Zahvaljujemo predsjednici Hrvatskog galoškog saveza, gospođi Marini Cvitković. A sada dajem riječ gospodinu doktoru Nidalu Korabiju, predstavniku Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i ribarstva, da nas ukratko pozdravi i otvori ovaj skup. Hvala lijepo. Evo, poštovani vlasnici, sportaši, poštovani posjetitelji, poštovani gosti, sve vas lijepo pozdravljam u ime Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i ribarstva, naravno i u ime našeg ministra Davida Vlajčića i naravno u svoje osobno ime. Evo, želim na početku samo reći da evo nakon 10 godina uspješnog poticanja nacionalnog programa za toplokrvne pasmine konja, ministarstvo je nastavilo programsko razdoblje do 2030. godine u kojem još intenzivnije potičemo sportska natjecanja za konje koji se natječu i za organizaciju upravo ovakvih natjecanja na kakvima smo danas. Isto tako, jedna od podmjera su i uzgojne podmjere, a istaknut ću samo onu vezano za trkaće pasmine konja gdje rasplodna grla potičemo na temelju natjecanja njihovih izravnih potomaka. Ono što moram naglasiti da izraziti izrazito zadovoljstvo sa aktivnostima Hrvatskog galopskog saveza, posebice u uvođenju doping kontrole, što smatramo da je jedna osnova za kvalitetna i uspješna galopska natjecanja i njihovo pozicioniranje na karti Europe. Tako da vidimo perspektivu, ovaj nacionalni program u sljedećih 5 godina samo potvrđuje da Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i ribarstva vidi perspektivu u razvoju toplokrvnih pasmina konja i svakako u natjecanju galopskih konja, kasaćih konja i svih ostalih disciplina. Evo, na samom kraju, izrazito je težak dan, želim fer i uspješno natjecanje svim natjecateljima i proglašamo ovo natjecanje otvorenim. Zahvaljujem gospodinu Korabiju, a sada vas ljubazno pozivam da se pridružite jahačima i konjima koji će nas uskoro moći se prikazati u postoju za zagrijavanje. Hvala. Imate čast i priliku vidjeti startere za našu prvu međunarodnu galopsku utrku današnjeg trkačeg dana koja će startati u 5 sati. To je drugi kup Hell Energy Adria. Pod brojem 1 trči Grinch, to je sivac. On je u sedlu je džokej Munin Nadihi. Kad pogledamo njegove dosadašnje rezultate, on je bio pobjednik u Mađarskoj u 11. mjesecu 2025. Potom je bio treće plasiran također u Mađarskoj 12.4. i pobjedio je 17.5. na 1400 metara također u Mađarskoj. To je Grinch, irski uzgoj. Na drugoj poziciji trči Špađari. To je 4-godišnji Alati Kastra. Njega će jašiti džokej Jaroslav Linek. On je od svojih dosadašnjih rezultata bio pobjednik u 6. mjesecu u Češkoj, bio je u Poljskoj treće plasiran u 5. mjesecu, a u 11. mjesecu na 1600 metara bio je drugog Gabor Maronka, na sebi nosi 54,5 kg. Pod brojem 4 Bay King, irski uzgoj, džokej je Alberto Stana, trener je Georgi Molnar, vlasnik je Aqua Angel Racing, uzgajivač je James and Joy McLaughlin. Bay King nosi 62 kg. Pod brojem 5 trči Proud Justin. Proud Justin je u vlasništvu Požar Arab The Angel Deliver tima, Petera Požara, trener je Gabor Maronka, džokej je Jan Havlek,
Uzgajivač je Peter Požar, Pravo Justin na leđima nosi 58 kg. Vidjet ćemo kako će se ovih 5 konja u utrci za engleske punokrvne konje na 1200 metara na travi, 3 godine stariji, snaći na ovoj stazi današnje vruće kopače znanja. Poštovani gledatelji, evo trka je krenula, kao što vidite svi su konji startali, za sada se nalaze u vrlo ujednačenoj formaciji. Na čelu je Bay King, on za sada vodi, ali i svi ostali imaju šanse da ga stignu. Kao što vidite, radi se o svega nekoliko konjskih duljina. Sada trenutačno svi se kreću u formaciju, ubrzavaju i praktički do ciljne ravnine gdje ćemo biti sigurni ko od njih ima najviše šansi. Bay King je i dalje, nakon njega je Pravo Justin, treći je Spadžari. Sada čekamo da dođu konji do... Na čelu je Bay King, drugi je Spadžari. Čekamo ciljnu ravninu, znači ide Bay King pa Spadžari, ovi ostale su svi iza, ubrzavaju, kreću prema cilju. Tu imamo nekih promjena pred samim ciljem, kao što vidite i dalje je Bay King, Spadžari, Bay King i Grinch. I nakon toga Romantic Grove. Samo jedan. I Pravo Justin zadnji. Neslužbeni rezultati koji će biti potvrđeni tek nakon što se napravi probno vaganje, što se sve iskontrolira, ali za sada prvi je Bay King, drugi je Spadžari, a treći je Grinch. Molim vas da sada četvrti je taj Kobila Romantic Rose, peti je Pravo Justin. Dodijeliti nagradu za treće plasirana konja. To je znači konj Grinch, džokej Munir Madihi, trener Gabor Maronka, vlasnik Bajan Tim. Molim da se konj pripremi za dodjelu nagrada. To je treće mjesto na međunarodnoj valovskoj utrci, drugi kup Hell Angel Energy Adria za engleske punokrvne konje na 1200 metara na travi, 3 godine i stariji. Nagrade u ovoj utrci udjelit će predstavnik Hell Energy Adria, gospodin Vlado Morić. Molim vas jedan aplauz za Grinča. Bravo, sjajno su trčali na ovoj velikoj vrućini na našoj stazi na 1200 metara. Bravo, čestitamo. Sjajno, sada pozivamo konja Spadžarija, džokeja Jaroslava Lineka, trenera Saliha Plavca i vlasnika Croatian Owners Club Plavac Racing da nam se tu pridruže kako bi primili drugu nagradu u ovoj utrci. Velike čestitke znači i za konja Spadžarija koji je osvojio prestižno drugo mjesto na ovoj utrci. Konkurencija je bila žestoka, ovo je svakako veliki uspjeh za ovog inače vrlo uspješnog konja. Zahvaljujemo, a sad ćemo još dodijeliti nagradu za pobjednika ove utrke, Bay Kinga. Pozivamo konja Bay Kinga, pozivamo njegovog džokeja Alberta Sanu, pozivamo trenera John G. Molnara, vlasnika Aqua Angel Racing, Belim West Cabin.
Kao što sam rekla, sve nagrade u utrci dodijelio predstavnik sponzora tvrtke Hell Energy Adria, gospodin Vlado Morić. Jedan aplauz i za njega i za njihovu tvrtku koja financira ove naše zanimljiva natjecanja. Hvala! Poštovani gledatelji, pred vama su konji koji će startati u 18 sati na trećem putu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i ribarstva za engleske punohodne konje, 2000 metara na travi, 3 godine i starosti. Pri tome moramo najaviti da nemamo sve startove, ukupno će startati svega 4 konja, trebalo ih je biti 6. Pod rednim brojem 1 starta Valteri, to je 6 godina star Dorati Pasu, jahaće ga džokej Munir Madifiš, trener je Primož Hribar, vlasnik je Primož Hribar, uzgajivač je Geštut Helenenhof, to je znači konj njemačkog uzgoja. Konj broj 2 neće startati, zbog ozljede. Zatim imamo kobilu pod brojem 3, Šaba Kvin. Šaba Kvin, jedna francuska kobila, 4 godine stara Dorata kobila, koju će jahati Jan Havlik, treniraju Atila Kočiš, u vlasništvu je Jurkić Sporta. Inače ova kobila uzgojena u Francuskoj, u Aligotu Šar, uzgajivačnici. Pod brojem 4 starta Sanda Brođo, irski uzgoj, to je 4 godine star Dorati Pastu, on koliko vidim nije tu. Pod brojem 5 je Mežverak, irski uzgoj, trogoda alata kobila, jahače je Zeno Kelmen, trener je Gabor Maronka, a vlasnik je Bajan Tim Manita Bojan. Uzgajivač je G.S. Dolger iz Irske. I posljednji u utrci, 4 godina Dorati Pastu, Egros Lemon, francuski uzgoj, on je u vlasništvu Golden Sea KFT-a, trener je Stanislav Georgijev, a jahaće ga Alen Ordog. Uživajte u pogledu ove prekrasne konje koji će uskoro, nakon što se zagriju i prošeću, krenuti u probni galop. Kao što ćete vidjeti, ovo je utrka na 2000 metara, pa je shodno tome postavljen i start. Poštovani gledatelji, kao što vidite, konji su krenuli, uskoro ćete ih vidjeti ispred nas po prvi put, a potom oni moraju otrčati još čitav krug jer je ovo utrka na 2000 metara. Kao što vidite, ispred nas do sada utrku vodi Edoros Lemon. To je Dorati Pastuh, star 4 godine. Za njim slijede u formaciji ostala 4 konja. Imamo još dosta do cilja. U principu vodi konj broj 6, za njim je 5, 3 i 1. Za sada vodi Šaba Kvin, potom konj broj kobila 5, broj 5, znači ide kobila Šaba Kvin broj 3, potom kobila Mezvirak broj 5, potom je 6. Edoros Lemon i 4. Valteri. Sve je to još neizvjesno, konji još trebaju tek doći do ciljne ravnine, ovo je ukupno polako prodire Mezvirak koji prelazi ispred Šabe, prelazi u vodstvo Mezvirak,
Mezvirak pa Šaba Queen, zatim prelazimo, za sada prelazi Lemon, ide za sad Mezvirak je prvi, pa je onda Lemon, pa je onda Šaba Queen i zadnji je Valteri, oni ubrzavaju sad, svi su blizu zapravo cilja, još je sve neizvjesno, ali za sad vodi Mezvirak, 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 Mezvirak je pobjedio, potom je Lamont i treća je Šaba Queen, a zadnji je Valteri. Dakle, neslužbeno, prva je Mezvirak, potom na drugom mjestu je konj broj 6 Edergol Lamont, potom je treća Šaba Queen, a četvrti je Valteri. Molimo da ovdje ostanu 3 prvoplasirana konja, to su konj Mezvirak, odnosno to je trogoda alata Kobila, njen džokej Zeno Kojlemen, trener Gabor Maronka i vlasnik Bajan Tim Benita Bajan. Potom konj broj 6 Edergol Lamont, to je četverogodi pastuh, džokej Alan Ordog, trener Stanislav Georgijev i vlasnik Golden Sea KFT. I treća plasirana, znači Kobila Šaba Queen, džokej Jan Havlik, trener Atila Kočiš, vlasnik Jurkić Sport d.o.o. I'm running behind in time. So much to do, so little time. I think you'll be alright tonight. I'll make it to you somehow. Somehow I wanna see the world all by myself. Krećemo sa podjelom nagrada. U ovoj međunarodnoj galopskoj utrci treći kup Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i ribarstva nagrade će dodjeljivati gospodin Nidal Korabi, dr. Korabi, ispred Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i ribarstva. Najprije ćemo dati nagradu za treće mjesto koje je osvojila Kobila Šaba Queen u vlasništvu Jurkić Sporta d.o.o, trenera Atile Kočiša i džokeja Jan Havlika. Doktore Korabi, izvolite predati nagradu. Molim vas aplauz. Molim vas jedan veliki aplauz za Šabu Queen. Sada prelazimo na drugo plasirano konja u ovoj utrci. To je četverogodi pastuh Edergol Lamont u vlasništvu Golden Sea KFT-a, trener Stanislav Georgijev, džokej Alen Ordog. Dakle, drugo plasiran je četverogodi pastuh Edergol Lamont. Čestitamo i njima na ovoj sjajnom plasmanu na drugom mjestu. Znači, džokej Alan Ordog, trener Stanislav Georgijev, Edergol Lamont, francuski uzdoj. Bravo, čestitamo. Molim vas aplauz. Sad! Bajo, igri ga! Sjajno. A sada ćemo dodijeliti i pobjednički pehar u ovoj utrci. Pobjednički pehar osvojila je trogoda alata Kobila Mezvirak, irski uzgoj, džokej Zeno Kelemen, vlasnik Benita Bajan Tim, trener Gabor Maronka. Čestitamo! Nagradu opet predaje ispred Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i ribarstva dr. Nidal Korabi. Bila je to dugačka utrka na 2000 metara na travi za 3 godine i starije konje, engleske punokrvne, u kojem je pobjedila ova krasna Kobila iz Irske, Mezvirak. Molim vas jedan veliki aplauz za pobjednicu ove utrke.
Evo, informacije radi, ime ove kobile Mezvirak, znači medeni cvijet. Poštovani gledatelji, kao što možete vidjeti u zagrijavalištu, pripremaju se konji za treću današnju međunarodnu galovsku utrku, krunsku utrku današnjeg trkačkog dana. To je 21. Trial Stakes Republike Hrvatske za trogode engleske punokrvne konje na 1600 metara na travi. Konji su spremni, očekujemo svaki trenutak do starta. Konji su pušteni, evo trka je krenula za trogode konje na 1600 metara na travi. Za sada se kreću u pravilnoj formaciji. Na početku je, znači na čelu je Nir Monsun, konj broj 1. Potom Almen Perle i onda je Meršac. Znači za sada je Nir Monsun na vodećoj poziciji, pa Almen Per, pa Meršac, pa Ali Ali. I onda je Mr. Maxi 5 i za sad se kreću u istoj formaciji. Imamo još jako puno do cilja. To je trka na 1600 metara. I dalje je Mr. Maximus je na drugoj poziciji, Nir Monsun vodi, potom je Almen Per, pa Meršac. Mr. Maximus zauzima prvu poziciju i on ubrzava, treća je Ali Ali. Potom je Nir Monsun. Konji ubrzavaju, vidjet ćemo šta će sve još biti do ciljne linije. Evo, konji ulaze u ciljnu liniju. Za sada je poredak nepromijenjen, imamo još nekakvih 500-600 metara, to je dovoljno da se ištošta. Konji ubrzavaju, vrlo je neizvjedno, neslužbeno pobjedila je Colored Girl, temeljem uvida u photo finish. Sudački kolegi na čelu sa glavnim sucem donio odluku da je u ovoj utrci prvo plasirana Ali Ali, kobila pod brojem 3, potom konj broj 4, to je Colored Girl, također trogoda kobila, a na trećem mjestu je Mr. Maximus, znači trogodi alati pastuh. Ujedno koristim priliku da upozorim gledateljstvo kao i natjecatelje da nakon ove utrke slijedi doping kontrola. Nagrade će podijeliti gospodin doktor Nidal Korabi. Znači, treće plasirani je konj Mr. Maximus. Vlasnici su Interga Investments, trener Stanislav Georgijev, jockey Alen Ordov. Molim vas jedan aplauz za treće plasiranog Mr. Maximusa. Sjajno je trčao, bravo! Čestitamo i jokeju i vlasnicima i treneru, ovo je bila jedna ozbiljna trka koja je završila solidnim rezultatom za Mr. Maximusa. Sada pozivamo drugo plasiranu Colored Girl, jockey Zeno Kelemen, trener Šandor Kovač i vlasnici ispred Bavolne cirke Bavolna Nemzati da preuzmu nagradu za drugo mjesto. Molim vas, jedan veliki pljesak za Colored Girl.
Ona je gotovo pobjedila, bila je jako dobra, bila je brza, bila je sjajna. Čestitke. A sada pozivamo pobjednicu ove utrke, Kobilu Ali. Jedan veliki aplauz za ovogodišnju pobjednicu Traja Stakesa. Bravo! Pobjednički pehar predaje ispred Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodnog gospodarstva gospodin dr. Nidal Korabi. Izvolite. Poštovani gledatelji, pozdravimo jednim velikim pljeskom pobjednicu naše zadnje utrke, ovaj divan završetak jednog krasnog trkačkog dana. Ja vam se zahvaljujem na pažnji što ste u ovom vrućem danu ostali uz nas i veselim se da se vidimo nekom drugom prilikom.